Dakle, srdačno vas pozdravljam u ovom popodnevnom dijelu u kojem smo priredili okrugli stol. Naša tema je, kao što ste već vidjeli u našim programima, odnosno u pozivnicima, Josip Vučinović u svojem i našem vremenu. Sudionici ovoga okruglog stola su naši uvaženi akademici, biskup, akademici, profesori, prijatelji i poštovatelji Josipa Vučinovića, dakle svi njegovi poznanici, svi s njim drugovali, s njim surađivali. Dakle, ja ću samo imena naših sudionika navesti. Dakle, biskup Mile Bogović, Gospičko-senjski biskup, zatim troje akademika, akademkinja Anica Nazor, zatim akademik Josip Bratulić, Ivan Bol također, zatim dr. Tonči Maturić, otac Bono Zoran Šarvi, budući akademik naravno, Josip Grbac, dr. Josip Grbac, koji je bio zamišljen kao predstavnik crkve u Istri, domicilne, dakle, crkve našega Josipa Vučinovića. Upravo malo prije sam se s njim čuo, do jutra se odgađao javiti mi hoće li ili neće doći, ali je u temperaturi i naprosto nije mogao doći, pa eto ja ga u ovom trenutku ispričavam. Zatim dr. Jure Zečević, fra Gabriel Jurišić, Stipe Bagarić, Stjepan Sučić, dr. Peter Kuzmić i dr. Ljuš Đeđi. Svi će oni na svoj način u ovom našem popodnevnom razgovoru dati svoj prinos, odnosno svoj pogled, svoje sjećanje na Josipa Vučinovića, kakav je on bio u svome vremenu i pokušati odgovoriti na pitanje ko je Josip Vučinović nama danas. Za malu ilustraciju reći ću vam jednu objekcijicu koja možda nije primjerena, ali je ilustrativna. Malo prije mi je jedan naš suradnik rekao da mu je došao jedan student u prijepodnevnom dijelu i da ga je pitao, a dobro, Josip Vučinović, ko je on bio? Šta bio ti profesor? Profesor? A šta je predavao? A nije bilo znao govoriti. Jesmo li zaboravili svoje veličine? Jesmo li zaboravili svoje velikane? Ovaj razgovor zapravo bih htio još jednom svratiti pozornost na tu gigantsku osobu, na tu veliku osobu, na tog čovjeka vjere i kulture, na tog čovjeka koji je ostavio duboki trag u našoj crkvi, pa ja bih rekao i u našoj domovinskoj znanosti i kulturi. Dopustite samo jedan mali kratki zapis koga sam napravio kao uvod u ovaj naš razgovor. Na dan 3. listopada 2015. godine navršilo se 25 godina od smrti doktora Josipa Vučinovića, utemeljitelja, prvog direktora i spiritusa novenca čitavoga djelovanja kršćanske sadašnjosti, vrstoga teologa i erudita, vizionara i praktičara, menadžera i izuzetnog propovjednika kojemu ovim znanstvenim kolokvijem i okruglim stolom želimo barem djelomično vratiti dug, odati priznanje, podsjetiti se na njegovu osobu i na njegovo djelo, zahvaliti mu i konačno za njegovu sakramentu dušu pomoliti u Zagrebačkoj prvostolnici. Josip Vučinović ubraja se u niz najboljih istarskih svećenika i intelektualaca koji su svojim značenjem daleko nadmašili rodni poluotok. U njemu kao da se na neki način sažela sva duga povijest Hrvata Istre koji su svjesni onoga što jesu, što žele postići, djelovali mirno i staloženo, zauzeto i miroljubivo, ustrajno i posve predano, pametno, prodorno i odvažno, ali i lukavo. Bio je čovjek velikog formata u svakom pogledu, kao narod, kao svećenik, kao znanstvenik, kao menadžer, kao vizionar i kao praktičar. Posljedica je uočljivo njegovo trajno nastojanje, ali i umijeće da se evanđelski postulati prenesu
u odnose, u život, u rad, u svim konkretnim uvjetima, u posve zadane društvene i crkvene okolnosti i u kulturalno i duhovno okruženje svoga vremena. U tome je iza sebe ostavio najsjajnije svjedočanstvo. Bio je čovjek kojim je, kao što smo čuli prije podrobnog dijelu ovoga našeg znanstvenog kolokvija, u kojem je dakle drugi Vatikanski koncil našao ponajboljeg tumača, pobornika i pregaoca, o čemu je bilo više dakle riječi jutros prije podne. Tih u govoru, tih u nastupu i tumačenju, snažan i prihvat u misli, neumoran u djelovanju, opušten u druženju, samozatajan u traženju svjetovnih pa i crkvenih atributa. Turčinović je zaokružio jedan posve suremen lik katoličkog svećenika i intelektualca koji je i onda i danas prihvatljiv i prepoznatljiv ne samo istomišljenicima, nego i onima koji drugačije misle ili vjeruju. Prva naša tema o kojoj bismo danas htjeli povesti razgovor jest Josip Turčinović u svome vremenu, tako nekako glasi i naslov ovoga našeg okruglog stola. Josip Turčinović u svome vremenu. Tko je on bio? Podsjetit ću samo na neke datume iz njegova života, neke biografske datume, da bismo mogli lakše slijediti raspravu, razgovor. Naime, Josip Turčinović rođen je 30. rujna 1933. godine u Svetom Petru u Šumi, u Istri, u brojnoj obitelji oca Slobodana i majke Ruže, rođene Paris. Osnovnu školu pohađao je u rodnome mjestu. Klasičnu gimnaziju započeo je u ratnim godinama u Kopru, a nastavio nakon rata u Pazinskom Sjemeništu, gdje je 1952. godine maturirao. Redoviti teološki studij upisuje na Katoličkom bogoslovnom fakultetu u Zagrebu 52. godine. Za svećenika je zaređen u Pazinu 22. lipnja 1958. godine. Mladom Isu slavio je u rodnoj župi na staroslavenskom jeziku na blagdan svetih apostola Petra i Pavla, zaštitnika te župe. Iste 1958. godine upisuje studij slavistike i komparativnu povijest književnosti na Filozofskom fakultetu Sveučilišta u Zagrebu od 58. do 62. gdje postiže naslov profesora filologije. Godine 60. polaže licencijat magisterij iz teologije na Katoličkom bogoslovnom fakultetu. Eto, tu ću zapravo s ovim biografskim podacima i završiti i odmah dati riječ akademiku Josipu Bratoviću, sumještaninu i gotovo, rekao bih, nerazdvojnom drugu prijatelju Josipa Turčinovića. Evo,